I vraćamo se u drugi deo klipa posete fabrici Banini Jafa u Kikindi. Znači, ovo je drugi deo, znači, sa donje strane. U prvom video klipu ste vidjeli sa prve strane gdje su bile zastavi početno, a s ove strane vidite, kao što možete vidjeti, ovdje je drugi deo. Tako da ovdje je glavni put, znači ovdje prolaze vozila. Tu tamo dole je stajalište gdje što se radnici ukrcavaju na autobus kad završe sa radno mjesto. A ovo je posljednji, zadnji deo, nešto ova crvena zgrada, kao što sam vi pokazao na prošli klip. Znači ovo je zadnji deo tu gdje što dolaze kamione za robu, gdje se sve tovare sva kiše. I tu se završava, znači, fabrika. Znači, molim vas, znači, to je baš dugačko, baš veliko, tako da to je to super. Eto i konačno smo posjetili fabrici Banini. I ništa, to bi bilo to. Mi se vidimo u neki naredni klip ili ti neka recenzija, servis. Veliki pozdrav svima i prijatno popodne svim pratiocima.